Paradigma je da je predsjednik Tuđman sa Miloševićem dijelio Bosnu i Hercegovinu kao svjedok i akter i glavni pregovorač sa Bošnjacima i sa Srbima. Mogu kazati prvo da je Hrvatska podržala referendum o suverenosti Bosne i Hercegovine, da je prva uputila veleposlanika u Sarajevo, da je primila 700.000 izbjeglica, ukupno milion, ali za 700.000 brinula, 300.000 je odmah išlo u druge zemlje, da je sva humanitarna i vojna pomoć došla iz Hrvatske ili kroz Hrvatsku, i na kraju da kada je došla ponuda u Bad Godesbergu 10. siječnja 1994. godine i ponovljena 17. siječnja u Ženevi 1994. godine od predsjednika Izetbegovića, uzmite sve južno od prozora do Neretve, Mostor, Popola, a mi ćemo sami sa Srbima se obračunati. Predsjednik je rekao, ali ja ne mogu ja ostaviti Hrvate u središnjoj Bosni. To je bio odgovor. Dodatna stvar, u jednom navratu, kada sam u jednom danu posjetio 4 države prije vašingtonskih pregovora i sporazuma, vratio sam se iz Londona, sam se vratio u 12 sati navečer, do 2 sata razgovarao sa predsjednikom prije vašingtonskih pregovora i pitao sam ga, predsjedniče, da li ima ikakav dogovor s Miloševićem? Nemate. Da li ima pismeni? Nema. Da li ima usmeni? Nema. Znači, imam slobodne ruke za pregovaranje. Predsjednik rekao, da, imaš slobodne ruke za pregovaranje. I tada u Washingtonu je dogovoreno da se Bosna i Hercegovina, da je Bosna i Hercegovina država konstitutivnih naroda kao i federacija.